Neko prvo se zakopče, izgledaš kao da te s ceste skupi. E, baš neću. Ti piše da čovjek ne može stati u šumi raskopčane košulje. Znaš šta? Nisam u crkvi, nego sam sa svojim dečkom. Da ja vama zalijepim jednu kaznu za seks na javnom mjestu. Kakvo javno mjesto u šumi smo? To ovdje svako može proći. Ko? Pa recimo, načelnik koji zabada nos gdje mu nije mjesto. Hoćemo mi polako, dečko, ljubomoram, pa eto, da... Doviđenja. Stvarno nisi u redu. A di ćete vi?